Najstarija tuzlanska škola prkosi godinama. Menadžment i vijeće roditelja područne škole Solana nastoje da raznim projektima i akcijama uljepšaju njen izgled, a učenicima obezbijede što kvalitetnije obrazovanje. Jednom od tih akcija uređeno je školsko dvorište kako bi djeca što kvalitetnije mogla provoditi vrijeme vani. Početak ove školske godine mi smo započeli sa ekološkim aktivnostima gdje su polaznici škole, znači naši najmlađi, posadili cvijeće koje nam je i sadnice donacija od Eko zeleni TK. Međutim, mi smo i dalje nastavili, pa smo preko vijeća i roditelja, zajedničkom aktivnošću vijeća i roditelja, vijeća učenika, nastavili sa tim aktivnostima. Dobili smo i klupe vanjske na naše vanjsku eko učionicu, mi bi je nazvali. I to su neke od aktivnosti koje su bile. Osim uređenja dvorišta, škola je imala još potreba. Obezbijeđena su i sredstva za unapređenje sigurnosti, kako učenika, tako i školske imovine. Zahvaljujući vijeću roditelja, video nadzor koji je nekada bio u školi, pa nije bio u funkciji zadnje vrijeme, i to je zajedničkim angažmanom vijeća roditelja i donatora, i to smo obnovili. U akcijama sadnje cvijeća učestvovali su i učenici i na taj način pomogli u izgradnji ljepšeg školskog okruženja. Iz vijeća roditelja pozivaju na nastavak aktivnosti za uređenje kako školskog objekta, tako i okolice. Pa učenici su stvarno naše škole jako zadovoljni sa ovim uređenjem školskog dvorišta i uređenjem, znači, naše škole, a i roditelji su isto jako ponosni na ove donacije. Mi smo jako zahvalni, znači, svim donatorima i svim ljudima koji su, znači, učestvovali na uređenju dvorišta i na uređenju našeg školskog objekta. Za ove aktivnosti zajedničkim sredstvima uloženo je oko 1000 konvertibilnih maraka. Učenici škole su dobili mini park, a učesnici akcije poručuju da se uz neznatan ulog sredstava može učiniti mnogo za kvalitetnije i sigurnije obrazovanje.